znate, i ove godine se organizira proslava u povodu obilježavanja završetka nastave srednjoškolskog obrazovanja učenika završnih razreda, to je dan zagrebačkih maturanata ili kolokvijalno Norijada, koja će biti u petak 24. svibnja. I pozivamo opet sve maturante grada Zagreba, kao i prethodnih godina, da se okupi na središnje mjesto proslava koje će biti u parku ponovno Bundek, gdje će biti organizirani prigodni glazbeni program koji započinje u 13 sati, a završit će u 8 navečer. Nema smisla da sad idem kroz cijeli program i sve bendove, DJ-eve koje će sudjelovati u tom programu, to vjerujem da maturanti u osnovu već i znaju, da mogu naći na različitim kanalima, društvenim mrežama i web stranicama. Ono što je bitno da za onaj dio maturanta koji će se okupljati na Trgu bana Jelačića, tradicionalno opet će biti organizirana povorka do parka Bundek u pratnji nadležnih službi i ta povorka će krenuti sa bana Jelačića prema Bundeku u 12 sati. Tako da to je sve više manje tradicionalno i to je ono što, evo, mislim da su bitne informacije za maturante. Sama trasa isto tako bih rekao da je uvećanja, tako da mislim da nema smisla da to detaljno ovako komuniciramo. Poslije ćemo još jedno priopćenje sa svim informacijama vezanim uz Norijadu, tako da, da i u tom smislu informiramo sve maturante kako da sve prođe u najboljem redu, a da se oni zabave i da se bude ok na kraju. Naravno, tu će biti uključene brojne službe od znači, hitne pomoći, vatrogasaca, spasilaca, redarska i zaštitarska služba, a imat ćemo i pojačane linije gradskog prijevoza sa Bundeka kada završi program, tako da se svi sigurno i dobro vrati sa domovima.